To je robot koji ima 6 nogu, jel? Sad kad ga upalim, 6 nogu, na svakoj nozi je po 3 servomotora, dakle 18 servomotora i korisnik dobije tog robota rastavljenoga u dijelovima, znači kao što su recimo Lego kocke, i onda dobije profil na svojoj internet platformi gdje se registrira i gdje pristupa serijalu multimedijalnih video tutoriala koji mu pokazuju korak po korak kako se taj robot sastavlja, kako funkcionira koja komponenta. Na primjer, ovo plavo je servomotor, to funkcionira tako i tako. Ovo bijelo je PCB pločica, ona funkcionira tako i tako. Ono što će korisnik naučiti kroz sastavljanje tog robota su četiri osnovna područja. To je 3D modeliranje komponenti, znači kako se 3D modelira u softveru, CAD softveru. Onda će učiti o elektronici, učiti će o programiranju mobilne aplikacije i malo će možda zagrebati po matematici, znači algoritmu hodanja tog robota koji je zapravo ono što ga čini strašno atraktivnim i živolikim, jel? Prirodno hodanje. A mogu ga ovako kratko demonstrirati kako to izgleda kad se pokrene. Međutim, ono što je puno važnije od te njegove atraktivnosti samoga hodanja je to što, malo da upalimo, je to što zapravo, ćemo ga ovako na pod, je to što u principu, evo on sada, jel, rade mu noge, kako ja okrećem mobitel, to što je to naša vlastita kreacija kad on proradi, jel, i to je onaj osjećaj kao kad dijete ima kad se stavi Lego kocke, jel, ili kad djevojčica nauči kako napraviti kolač, jel, po prvi put. To je ono što je zapravo temeljna vrijednost ovoga proizvoda, jel, što je to je proizvod iskustva učenja kroz stvaranje, jel, učenja jako važnih i temeljnih znanja za budućnost. Ovako, STEMI se možete otići na stranicu STEMI-a koja je www.stemi.education. STEMI je trenutno u prednarudžbama. Dakle, mi smo napravili crowdfunding kampanju grupnog financiranja u 12. mjesecu prošle godine, gdje smo skupili nekih 40.000 američkih dolara, gdje imamo 150 ovakvih robota, odnosno paketa edukacijskih moramo proizvesti do 9. mjeseca ove godine, od čega će 40% ići u inozemstvo, a 60% u Hrvatsku. I od ovih 60% u Hrvatskoj opet 40 komada ide u donacijske svrhe. Dakle, imali smo taj društveno odgovorni program u sklopu udruge koji je ponudio tvrtkama u Hrvatskoj da financiraju izradu tih edukacijskih paketa koje ćemo onda donirati u škole ili u knjižnice po njihovom izboru.